Ja sam Blanka Lasić i dolazim iz Bile Hrvatska. Meni osobno je zanimljiv jer je šaren, dakle radi se o nekakvim bojama. Sviđa mi se jer je dosta vizualan, dakle možeš zaista nešto što teoretski nekome pokušavaš objasniti, smjestiti na neku sliku gdje ljudima onda puno jasnije. Dakle, šaren, izazovan, zanimljiv. Htjela sam u jednom trenutku reći opasan ako ga dobro ne razumiješ i ako ga dobro ne koristiš, ali u svakom slučaju za mene apsolutno pozitivno iskustvo i žao mi je što ne traje više dana, definitivno. Petra Grundler, Carlsberg, Hrvatska. Pa SDI je alat koji će čak i, po mom mišljenju, čak i najveće protivnike nekih takvih alata koji imaju možda psihologijsku pozadinu zapravo pridobiti. Baš zbog toga što je vrlo razumljiv i jednostavan i stvarno ne vidim tko se ne bi mogao poistovjetiti i tko se ne bi mogao prepoznati u nekim dijelovima koje SDI može otkriti. Zato mislim da je on puno možda primjenjiviji od nekih drugih alata koji imaju iza sebe vrlo kompliciranu i ne svakome razumljivu pozadinu teorijsku, jer SDI-eva pozadina je vrlo razumljiva širim masama, ne morate biti stručnjak nikoje određene struke da biste se tu mogli snaći i da biste mogli prepoznati njegove prednosti. Moje ime je Petra Grabušić, dolazim iz tvrtke Valoviti papir Dunapak iz Zaboka. Mi kad radimo treninge, kad radimo razvoj zaposlenika, radimo to na svim razinama. Dakle, obično govorimo o top middle managementu. Mi smo prije 2 godine započeli raditi i sa svim zaposlenicima, dakle s onim pomoćnim radnicima na strojevima. Dakle, izuzetno nam je važno da se i tamo uspostavi ta komunikacija, taj timski rad i smatramo da su ti ljudi upravo oni koji doprinose poslovnom rezultatu, iako po mom iskustvu se tako ne doživljavaju. Dakle, cilj nam je razuvjeriti ih i dati im na važnosti, uvjeriti ih koliko znače, a mislim da će vrlo lako pomoću SDI-a to otkriti. Ono što je po meni osnovna prednost je zapravo vrlo solidna teorija koja je u podlozi toga. Dakle, ako ste od ljudi poput mene koji vole teoriju, a s druge strane opet vrlo praktične implikacije praktična primjena i praktične vježbe koje vam omogućuju da zapravo to približite ljudima bez da oni znaju duboku teoriju i postavke koje su u podlozi instrumenta. Tako da ono što isto nije nevažno, instrument je lagan za upotrebu, dakle relativno je jednostavan i intuitivan za primjenu i omogućava vam da zapravo kreirate niz situacija u kojima će ljudi razviti bolje razumijevanje svojeg ponašanja i u konfliktnim situacijama i unutar tima.